Dobra večer, dobrodošli u posljednju emisiju osme sezone. Imamo dvije teme. Svjetsko nogometno prvenstvo u Rusiji počinje za dva tjedna i nogomet je neizbježna druga tema, a na početku može li Hrvatska bolje? Pozdravljamo i Mariju Selak koja je na Skype vezi u Oxfordu. Bok Marija, tebe ćemo uključiti malo kasnije. Petre, što možemo napraviti, sigurno nešto možemo, da se približimo na primjer Estoniji ili Češkoj? Apsolutno, Hrvatska je brend i to treba iskoristiti, treba vjerovati u to i jednostavno treba odraditi posao. Ja ovako temeljno, temeljni je onaj moj dojam koji je u ovom trenutku, prateći općenito hrvatsko društvo, ja sam u Hrvatskoj od kraja 89. godine, čini mi se da nekako je situacija zrela, ja bih to sad se tu plastično izrazio, za drugu republiku, New Croatian Deal, možda to podrazumijeva promjenu ustava, to treba vidjeti. Znači, to treba na razini društva izrazgovarati ozbiljno, ispitati stvari. Prva republika je odradila posao da smo se riješili ralja jugoslavenskih, druga mora odraditi posao da bude fair za sve. E sad, ja sam nekako tu odabrao za ovu temu, za ovu raspravu, tri nekako razine gdje možemo napraviti poboljšanja. Prva je politička razina, to je logično. Druga je akademska, to je meni najbliže i nju zapravo i najviše kritiziram. I treća je opća društvena razina. Ja ću krenuti sad samo političkom, pa onda ću stati pustiti druge, pa onda ćemo se prema ovim ostane, ako stignemo, nadam se da ćemo stići. Sad, kod ove političke razine, ja bih tu krenuo od ove inicijative za promjenu izbornog sustava. Ja vidim da se sad tu digla nekakva galama, ali čini se da treba nekoliko kvantitativnih podataka reći, zato da se naglasi da to ipak nije izolirani slučaj, da to ipak dobilo u društvu značajnu podršku. Kako ja razmišljam oko toga? Evo, pokazujem, reći ću nekoliko podataka. Znači, ako se usporedimo, recimo, u Sloveniji, da biste podigli referendum, potrebno je 40.000 potpisa na 2 milijuna stanovnika, što je 2%. U Švicarskoj, koja je 7,5 milijuna, treba 50.000 potpisa tijekom 90 dana, što je 0,7%. U Mađarskoj je oko 10 milijuna ljudi, treba 200.000 potpisa, što je također u 120 dana. Skupljaju li se potpisi posvuda na cesti ili je to organizirano, ne znam, ali znam kroz podatke, institucije? To sad ne znam, stvarno. 120 dana, 2% ljudi za skupitelj. U Hrvatskoj je potrebno 10% ljudi za 15 dana. Zašto ja ovo sada kažem? U ovih 15 dana je potpisalo dovoljan broj ljudi da se krene, odradi posao s referendum. Dobro, sad je na potezu Sabor da se ispita li to ustavno pitanje, ustavno i nije ustavno, to ne ulazi. Ja samo hoću reći da nekako političarima bi trebalo biti iz toga jasno da postoji potreba da društvo reagira na takav poticaj, da društvo želi nekakvu promjenu u političkom sustavu. I sad bi se spustio na jednu drugu razinu koja mi se čini da je vrlo... Meni se čini da to svi žele, da žele i političari u Saboru. I ja to tako također smatram, da ne oduzimam puno vremena, da se sad ne osvrćam na pojedinačne inicijative. Jedino što moram priznati, pohvaliti koliko sam ja, ako sam pogrešno shvatio, neka mi ispričaju gledatelji. Jedino sam čuo gospodina Petrova da je podržao ovo sad. Ako sam nešto u pogrešci, onda neka me demantira. Samo da još ovo... Da se samo spustim na ovo. Čini se da je važno kako se u hrvatskom sustavu, kako se financiraju političke stranke i politički život. To će možda Aleksandar od mene kvantitativno bolje znati, ali da ja nekako scenu predstavim. Ima tri načina kako se političke stranke funkcionira na svjetskoj razini. Prvo je ono što se naziva u engleskom terminu grassroots fundraising. Znači, imate običajni način, građani financiraju svečane večere i tako dalje. Ili neke stranke od svojih parlamentaraca uzimaju dio od njihove plaće i tako. Druga razina je plutokratska, gdje velike korporacije, sindikati, bogati pojedinci daju novac. I treća razina koja nas najviše... Pa normalno u SAD-u, ali mi nismo SAD. I treća razina koja nas najviše zanima je ta preko zapravo budžeta, preko subvencije javnih.
E sada gledajte da vam kažem nekakve... To smo mi. Da, mi smo tu ne, ali ne samo mi. Da vam kažem nekakve podatke koje sam skupio od gospodina Zdravka Petaka, koji je 2004. godine objavio jedan članak, pregledni članak u časopisu Politička misao. On se poziva tu na podatke od Pinto Dušinskog, koji su 2002. godine u časopisu Journal of Democracy objavili vrlo ozbiljne podatke. Evo, reći ću vam kako stoje stvari oko financiranja političkih stranaka u kontinentalnoj Europi. Od Austrije, Francuske, Njemačke, Španjolske, od 50% na gore Španjolske 43 do 65% uglavnom je preko javnih subvencija, znači budžet ih financira. Onda imate tu Izrael, tu je negdje blizu čak je. A gledajte sad u robusnim demokracijama kako to izgleda. U Americi je svega 3%, u Velikoj Britaniji svega 2%. Hrvatska je tada bila na 75%. Meni se čini sa ovim sustavom listi izbornih, koja je zapravo središnjica određuje političkih stranaka, gdje vi nemate situaciju da glasačko tijelo ili članovi pojedine političke stranke kažu mi hoćemo ove ljude na listu, nego ipak se to određuje u središnjici. Meni to izgleda nekakav tip uhljebnog sustava kada ih 75%, ne znam kako je sada, doduše ovaj podatak je 2004. Država financira. Ja mislim da tu možemo napraviti jedan preokret, da se strankama na neki način da nekako do znanja da se dogovorimo, moramo to polagano smanjivati i tjerati ih da traže nekakve puno relevantnije. I još samo ovdje kažem, alternativa, ako nećemo prihvatiti ovo sa referendumom, bi mogla da se stranke pregrupiraju i da kažu ovako, ići ćemo na izravne, direktne izbore na samoj bazi članova stranaka da one kažu koga žele na listama. To je bila alternativa valjana. A sad da vidimo. Boris. Dobro, ja bih ovoj temi na sasvim drugačiji način pristupio. U redu je, u demokraciji postoji pravo različitih mišljenja, treba poštovati pravo različitih mišljenja, treba poticati aktivnost građana na prikupljanju određenih potpisa i za referendum. Međutim, na institucijama je da procijene, dakle, da li je bilo tu dovoljno tih potpisa, da li je ustavno ono što se pita, da li, dakle, u skladu sa Ustavom, na kraju krajeva taj referendum, odnosno i bilo koji drugi referendum, tek treba održati i tek treba vidjeti da li postoji potpora za to. Ali u svakom slučaju treba podržati aktivnost građana. Što se tiče toga da li Hrvatska može bolje, Hrvatska sigurno može i sigurno mora bolje nego što jeste. Hrvatsko društvo je trenutno takvo da je u jednom određenom stanju, ja bih čak rekao i depresije, imate vrlo malo optimizma među ljudima, među mladim ljudima, također nedostaje optimizma, vlada jedan opći pesimizam, opće, da tako kažem, na neki način se zapravo odustaje od te ideje da na ovom prostoru i u ovim prostorima može biti bolje, pa onda ljudi se zapravo odlučuju za različite opcije. Jedna od njih je odlazak iz ove zemlje, druga je zapravo zatvaranje u neke svoje, znate, mikrokrugove, mikrosvjetove, gdje se pokušava izolirati od bilo kakvih vijesti, od bilo kakvih ulaza izvana. A treći je, koji najmanje ljudi trenutno sada koristi, je aktiviranje, aktivnost, artikuliranje vlastitog mišljenja. I stoga, bez obzira na koju ideju i bez obzira na dio spektra, treba poticati takvo artikuliranje. Kada pogledate zapravo da li je i zbog čega je Hrvatska 2018. godine u drugačijem raspoloženju nego 1996., 98., 2003., 2007. i tako dalje. Po meni razlog nije ovo što je Petar bio rekao, nije jugoslavensko nasljeđe. Jugoslavija je davno, davno umrla. Jugoslavije nema. 2018. godine prošlo je 30 godina od njezinog, da tako kažem, do njezinog apsolutnog raskida. Jugoslavija kao takva živi samo, to i ponavljam i ponovit ću još jednom, živi samo u glavama nekih, najčešće ekstremne desnice, najčešće onih koji zbog te Jugoslavije, na uštrb te Jugoslavije, ideje te Jugoslavije, zapravo mogu formulirati svoje isprazne ideje. Jugoslavije nema, ovo je Hrvatska i treba živjeti hrvatsku budućnost i hrvatsku sadašnjost. A ona je takva da zapravo u svim parametrima pomalo zaostajemo za drugim zemljama. Zaostajemo i za zemljama koje su izašle iz socijalističkog, komunističkog, ako hoćete i jugoslavenskog nasljeđa. To mogu najbolje reći kroz primjer onoga s čim se bavim, to su primjeri odgoja i obrazovanja i znanosti. Kada pogledate ulaganje u znanost kao osnovni resurs u 21. stoljeću u Hrvatskoj u odnosu na sve druge zemlje Europske unije, ono je na samom dnu. Hrvatska ulaže vrlo malo u znanost, što više ni ne zna zapravo kakvu znanost želi imati. Nestrukturirano upravlja onime kakvu bi znanost htjela imati. Kada pogledate opet rezultate obrazovanja, možete vidjeti također da uvelike zaostajemo za drugim zemljama na međunarodnim ispitivanjima. Govorili smo o njima više puta u dvije godine. Na međunarodnim ispitivanjima, na PISA ispitivanju koji
ispituje 15-godišnjake. Naši učenici postižu značajno slabije rezultate od onih kojima smo se prije smijali. Aleksandar ih je prije neku emisiju nazvao one za koje mi mislimo da su paradajz zemlje, ako se ne varam, ili paradajz turisti. Za koje smo mislili, da su paradajz turisti. Takvih je recimo iz Estonije i Češke, kada pogledamo PISA ispitivanje i napredne razine matematičke pismenosti. Takvih je dva puta više nego što ih je u Hrvatskoj. U Sloveniji, koja ima dva puta manje ljudi, ih je također dva puta više. Na najnaprednijoj razini matematičke pismenosti. U Poljskoj i Estoniji je 2,9% takvih učenika u generaciji. U Sloveniji 3%, a u Hrvatskoj 1%. To vam nije jugoslavensko nasljeđe. To vam je zapravo izdaja, odnosno nerazumijevanje onoga što u 21. stoljeću treba činiti modernu državu. I treba činiti identitet jedne države. To je znanje, to je obrazovanje, to je kultura i znanost. Ako toga nema, znate, ako se te, ako hoćete tako, političke, oligarhijske strukture, ako se one bave same sobom, govore jedni drugima da lažu, premda obnašaju najnevjerojatnije, najviše dužnosti. Ako predsjednica predsjedniku Sabora kaže da laže, a on njoj uzvraća da isto tako laže, a premijer kaže da svi lažu, e onda, znate, onda se čovjek poput nas mora zapitati zapravo čemu to služi. Čovjeka i na čovjeka se zapravo na ovim prostorima ne pazi. Marija, evo, uključit ćemo Mariju sad da ne čeka predugo. Marija, kako ti se čine sad ovi naši problemi tamo? Pa nije to daleki svijet, to je jako blizu zapravo avionom. Kako ti se čini ova naša problematika i imaš li kakvu ideju sad kad si tamo? Jel bi se moglo nešto na brzinu napraviti? Popraviti? Da, to se upravo i očekuje od onih koji su otišli, da oni pokupe svu pamet svijeta i perspektivu negdje iz inozemstva da bi onda mogli implementirati kada se vrate u Hrvatsku, na temelju čega će također dobiti kredibilitet koji neće proizlaziti iz njihovog vlastitog rada, nego na primjer činjenice da sam ja recimo bila u Oxfordu. Naravno da ne mislim da je to tako, niti mislim da sam ja nešto posebno pametnija zbog toga što sam otišla. Prvo bi se kratko nadovezala na ovo što je rečeno, onda bi i sama ovoga pokušala nešto reći o tome što može i ne može biti bolje. Dakle, ne bih mistificirala PISA istraživanja i slične takve postupke, što više upravo bih dovela u pitanje, o tome smo već razgovarali i u prethodnim emisijama, pitanje uopće što su PISA istraživanja, tko njih financira i tko je dao legitimitet takvim organizacijama da istražuju procese obrazovanja u drugim zemljama, a što se tiče naših vlastitih rezultata u sklopu takvih istraživanja, ako ćemo ih uzeti kao nekakve ozbiljne parametre, onda je potrebno reći da smo mi negdje u prosjeku, jednako kao što smo u prosjeku u odnosu na ostale zemlje i u mnogim drugim stvarima. Dakle, nismo ništa posebno tragično loši. Mislim da je takav diskurs opasan, jer onda on za sobom povlači pitanje toga tko će nas izvući iz živoga blata, onda se očekuje nekakav spasonosni udar, nekakav mesija koji će to moći učiniti, a ne vjerujem da je tako nešto moguće. Na tom tragu mislim da je puno važnije fokusirati se na realnost umjesto različitih utopijskih obećanja koja se često javljaju u javnom diskursu, pogotovo kada se spominje ta famozna riječ reforma, koja je najčešće samoopravdajuća. Znači, kada kažemo reforma, to nužno za sobom pretpostavlja da će nakon toga biti bolje, a to uopće ne mora biti tako. Pa bi ja onda u jednom pesimističnom ključu rekla da Hrvatska može i gore. Naime, kao što je Emil Cioran, važni rumunjski mislilac, rekao, progres je nepravda koju svaka generacija učini onoj koja njoj prethodila. Mi danas živimo u vremenu u kojem nije sigurno da može bolje. To je ta ideja uopće da može bolje, je nekakva ideja napretka i optimizma, a danas je možda pravije pitanje na tom tragu može li Hrvatska i gore, odnosno, da to kažem u pozitivnom smislu, što mi trebamo sačuvati, a danas imamo, a ne samo ono što trebamo poboljšati. Na tom tragu ja bih rekla da mi trebamo sačuvati neke pozitivne karakteristike našeg društva, zbog čega je čak možda i dobro da na neki način da zaoštrim pa da kažem da zaostajemo za ostatkom svijeta. Jedna od njih je svakako činjenica da je Hrvatska sigurna zemlja. Ne znam kako će s obzirom na novije procese se to odvijati, do koje mjere ćemo zadržati tu sigurnost koja je naša ogromna komparativna prednost u odnosu na ostatak svijeta, ali trebamo biti svjesni da je to privilegija, a ne nešto s čime se svako rađa u zemlji u kojoj živi. Zatim, tu je velika količina javnog dobra koje mi imamo. To su vode koje ne bi trebali privatizirati, jednako kao i ono malo energetike što nam je ostalo. Od ostalih stvari
na koje se mi trebamo fokusirati. Mislim da je važno razgovarati, evo sad smo opet spomenuli tu famoznu Jugoslaviju oko koje se sve vrti, pa čak i samo postavljanje nje u pitanje, bilo negiranje, bilo afirmiranje, pokazuje da se nismo daleko makli, a nismo se daleko makli od Jugoslavije, ne u smislu toga da ta država postoji ili ne postoji danas u glavama ljudi, nismo se daleko makli od direktivne kulture koja je karakterizirala jugoslavensko razdoblje i koja nas karakterizira i danas, a to je samo činjenica da se mjesto odakle dolaze direkcije promijenilo, kao što je nekad u Jugoslaviji centar bio Beograd, tako je danas nama centar Europa i Brisel. Mi nismo u stanju misliti vlastitom glavom, nismo u stanju misliti da će promjene doći iz nas samih, nego stalno očekujemo nekakvog inozemnog vođu koji će nas onda povesti u put bolje budućnosti. To je stvar koja se može promijeniti, to je stvar na kojoj trebamo raditi i to je taj naš kolonijalni mentalitet koji se konstantno perpetuira. Ja sam u više navrata govorila o njemu, o tome kako mi, unatoč tome što smo ušli u Europsku uniju, i dalje smo fokusirani na direktive koje dolaze od tamo, što više i za različiti dokumenata koji se uzimaju kao samorazumljivi, a dolaze iz nekih centara moći, pa su često čak i napisani ovdje, upravo od određenih centara moći ovdje, mi vučemo ono što trebamo činiti u našem društvu bez da se fokusiramo na to što mi sami možemo ponuditi i da sami nametnemo standarde za kojima ćemo se onda voditi. Znači, jedna je stvar taj kolonijalni mentalitet kojeg se i dalje nismo riješili bez obzira u kakvoj vrsti državnog uređenja se nalazili. I ono treće, naravno najvažnije, nije pitanje može li Hrvatska bolje, jer kad krenemo Hrvatska može bolje, onda prelazimo u domenu jedne vrste političkog govora koji najčešće služi samome sebi i našoj vlastitoj promociji. U psihologiji taj se fenomen zove moralno licenciranje, što znači da ću ja otprilike ovdje ispričati neku lijepu priču zbog koje ću ja onda sama izgledati kao bolja osoba, a vjerojatno u praksi neću učiniti ništa. Štoviše, upravo će me pričanje lijepe priče onemogućiti da djelujem, jer ću misliti da sam time već učinila dovoljno. Mislim da svatko na individualnoj razini može nešto učiniti na tragu toga da društvo učini boljim. Počet ću od jednog vrlo jednostavnog primjera, a to je recimo bacanje hrane. U Hrvatskoj svaka osoba prosječno godišnje baci 70 do 90 kg hrane, a to su one male promjene koje mi možemo učiniti u sklopu svojih životnih navika koje mogu ovo društvo fokusiranjem na nas same učiniti boljim, a ne da nužno imamo te velike pretenzije za promjenom društva u cjelini, a ne radimo na samima sebi. Nino, što reći? Koju poruku poslati? Htio sam reagirati na Borisa, kako se kažeš, malo se ulaže u znanost, a prošlu emisiju se hvalio kako niste sve potrošili ovaj novac koji ste dobili za provođenje reforme, pa sam rekao trebali ste potrošiti, jer to im je onda alibi da treba davati manje za obrazovanje i znanost. Druga stvar, ovo kad kažeš, predsjednica kaže predsjedniku Sabora da laže o njoj, da laže Plenković, da oboje lažu, da, svi govore istinu. To je ko najhođa kad je rekao u pravu si, pa je drugom rekao i koji se sporio i ti si u pravu, onda su rekli pa kako si rekao da je, da je u pravu, pa kaže u pravu si ti. Tako za ove lažove svi govore istinu. Svi govore istinu sada kad stvar puca. Hrvatska naravno može bolje, jer kad mi konstatirali jedino ove koji su na vlasti da ih pitate je li ovo maksimum Hrvatskoj, oni bi rekli da, hrvatski narod je toliko osviješten da je nas izabrao, mi vladamo, mi smo najbolji, najpametniji, ovo je vrh. Hrvatska može bolje, a zašto ne ide to bolje? Ovdje bi se osvrnuo na jedan lažnjak koji je dosta kružio internetom, zanimljivo je od nekih deklarativno velikih hrvatskih domoljuba Radost Stošerali, a to je jedna lažna izmišljena izjava Brune Bušića, tobožnja, gdje kao Bruno Bušić kaže ništa je ovo kako nas drugi kradu i tlače, kad Hrvati jednog dana budu imali svoju državu, koliko će tek onda krasti, otimati i tako dalje. Prvo je nemoguće da čovjek koji se borio za hrvatsku državu i izgubio glavu radi toga uopće misli tako, jer zašto bi se onda trudio da te neovisne države dođe. A druga stvar koja jasno dokazuje da je to lažnjak je jedan pasus iz knjige pokojnog Zvonke Bušića, gdje Zvonko Bušić prepričava jedan svoj razgovor sa svojim rođakom Brunom Bušićem u Parizu, nedugo prije Brunog ubojstva, gdje je Zvonko u jednom trenutku razočarenja i u narod koji robuje, ne buni se, i u tu dijasporu nesposobnu, posvađanu, pita se ima li to sve skupa smisla. I piše kako ga Bruno tješi i objašnjava mu, kaže nemoj prestrugo suditi ni vlastiti narod, jer kaže duge godine neslobode ili poluslobode su moralno i deformirali narod. Sve će to vremenom doći na svoje. E sad, koliko vremena je potrebno da se to promijeni?
Mi imamo dva problema danas. Ono što je bio nakon stvaranja oslobođenja države apsolutni i neupitni san, to je ulazak u Evropsku uniju, se pokazao kao veliko razočarenje. Ne živimo bolje u odnosu na 2013. Puno ljudi je iselilo, nije nam standard skočio na razinu njemačkog, da pače, dobili smo sve probleme sad zajedničke Evropske unije od migranata pa nadalje. Dakle, postoji ta jedna faza blage depresije i razočarenja kad nešto jako dugo sanjaš, odrađuješ domaće zadaće, izruči ovoga, daj onoga, promijeni ovo i na kraju si ušao i ništa nije bolje. Ali to može biti otrežnjuće u smislu da se okrenemo sami sebi i sagnamo vlastite potencijale i što nam je činiti. Ja se slažem da ne bi to vezao samo uz taj nazivnik Jugoslavija. Čak toliko ni komunizam koliko taj totalitarni način razmišljanja i neodgovornosti. Mi dan danas imamo situaciju da predsjednik najveće oporbene stranke i lider Hrvatske ljevice odlazi u Kumrovec tamo na rođendan jugoslavenskog komunističkog diktatora u demokratskoj Hrvatskoj. Da njegov zastupnik u Saboru javno na Fejsu piše kako posao nije do kraja odrađen 45. i niko ništa. To je onaj mentalitet koji je sjajno pokazao Dušan Kovačević, srpski dramaturg u drami Balkanski špijun, po kojoj je poslije snimljen sjajan film, gdje daje jednu upečatljivu sliku jednog čovjeka kojem je totalitarizam potpuno isprao um, Ilija Čvorović se zove lik. Ilija Čvorović je dobar i otac i susjed, međutim kada dođe do tih stvari, on postaje monstrum. I u jednom trenutku Ilija Čvorović govori tu rečenicu, kaže Staljin vas je ubijao, ali vas nije dovoljno ubijao. I mi očito, šta oko alternativa, u Hrvatskoj se nudi žal što nije dovoljno ljudi pobijeno bez suda 45. pa bi se danas moglo upravljati drugačije. Dakle, to svjedoči koliko je ta moralna amputacija do koje je došlo kroz desetljeća tog totalitarnog ispijanja mozga i dehumanizacije čitavog jednog dijela stanovništva koji nisu na liniji, koliko i dan danas ostavlja razorne posljedice. Drugi problem kojeg dijelimo je globalni problem Evropske unije, a to je problem demokratskog deficita. A to je otuđena bahata oligarhija koja de facto danas eksplicitno počinje gušiti demokratsku volju naroda. Imali smo primjer ove strašne noći u Italiji u nedjelju na ponedjeljak gdje je predsjednik Mattarella, čija je funkcija nikakva u Italiji ovlasti, on nosi lentu i obavlja neke ceremonijalne stvari, gdje je on odbio dati mandat za sastavljanje vlade dvijema strankama koje zajedno imaju skoro 60% zastupnika u parlamentu zato što mu nije po volji ministar ekonomije. Zato što je taj ministar ekonomije kritizira eurozonu. Ne bi rekao ni da je euroskeptik. Profesor Savona ima 82 godine i ugledni je profesor i ekonomista. On je bio i član jedne tehničke vlade, 93. je vrlo dobar i odgovoran ministar. On samo kaže sljedeće, postoje problemi unutar eurozone. Euro ovakav kakav jest, kaže njemačka krletka koji guši italijansko gospodarstvo i mi moramo popraviti te neke defekte Evropske unije da bi ona opstala. On je za Europu. Ali kaže, ako do toga ne dođe, mi možemo razmišljati o planu B, to je izlazak iz eura. Dakle, on nije rekao sutra kad postane ministar ekonomije i financije, Italija izlazi iz eura. Ali već je i to dovoljno bilo da oligarhija učini taj čin da ovaj odbije dati mandat za sastavljanje vlade. Italija vrije danima, sutra je trebao biti golemi skup u Rimu, dakle ulica preuzeti stvar u svoje ruke, a onda su ipak podvili rep, izgleda da će Mattarella dati mandat za sastavljanje vlade ovim dvijema strankama. Istovremeno u Hrvatskoj ovaj oligarhijski osigurač koji je predsjednik izabran u parlamentu, kojeg je izabrao lijevi centar i desni centar koji je sad na zalasku. Istu stvar imamo s Ustavnim sudom u Hrvatskoj, koji se sada zaziva kao nekakva brana volje naroda, koji izabire ustavne suce u Hrvatskoj, pa HDZ i SDP svojom političkom trgovinom. I sad bi Ustavni sud trebao štititi ovaj sustav iskrojen po mjeri HDZ-a i SDP-a. Možda on to sada i može, ali što će biti sa tim ustavnim sucima sutra? Biće i nekvi reizbori, biće i nekvi novi izbori. Dakle, Hrvatska, danas problem je Hrvatske, jedan demokratski deficit, jedna otuđena financijska, ekonomska, medijska oligarhija koja postaje sve brutalnije u gušenju demokratske volje naroda. Dakle, mi danas moramo boriti se zajedno s ostatkom Europljana za elementarnu demokraciju. To je jedna stvar. Druga stvar, raditi na demontaži totalitarnih obrazaca. Kad kažem demontaži, ne mislim samo na strukture i ljude, nego jednostavno mislim na mentalni sklop kojeg svi mi nasljeđem nekako i navikom dijelimo osvještavati te stvari, ali ja sam uvjeren da
je prelomna točka već probijena i da je krenuo jedan novi trend i da će u Hrvatskoj biti bolje. Aleksandre, je li stvarno nacionalna katastrofa do te mjere ovo što se ljudi iseljavaju? Ili tu ima i nešto pozitivno? Naprimjer, ne znam, doznake iz inozemstva, možda će se vladajući ipak krenuti u neke reforme. Pa ima pozitivnoga za one koji su pobjegli. Za ostale nema puno pozitivnoga. Osim možda za starog oca i staru majku koji doma čekaju doznaku iz inozemstva. Svi prije mene su pomalo uklopili ovu temu u neke svoje unaprijed pripremljene narative. Jugoslavija, Hrvatska, obrazovanje, Vrhovnica, Jandroković, Brisel, privatizacija voda. Ovako, ja tu ne mislim nastupiti kao nekakav mislioc koji je onkraj svega postojećeg, koji nekakav deus ex machina koji će sad dati neki neutralni sud, jer to naravno ne postoji. Ali postoje neki minimum problema koje možemo svi zajedno identificirati. Onaj ko tvrdi da su to ideološka pitanja, da je i to nešto što je problematično, zapravo muti vodu. Naprimjer, bit ću vrlo konkretan. Zna se da je u Hrvatskoj rad patološki oporezovan i zna se da je najgore oporezivati rad. Ajde, kapital, onda ono što je fiksno, što je statičko, recimo zemlja, nekretnine, u redu, ali oporezivati rad je katastrofa. Zna se da su državna i javna poduzeća država u državi, da imaju 2, 3, 4 puta veće prosječne plaće od radničkih plaća, da ne isporučuju ništa za uzvrat i upravo to isporučivanje nečega natrag društvu bi trebao biti ključni moment oko kojeg se možemo dogovoriti. Zna se da je sudstvo katastrofa, odnosno Hrvatska može gore, ali ultimativna tragedija Hrvatske je da stoji loše u odnosu na ono koliko bi mogla dobro stajati. Ok, one priče o potencijalu, kao svi imaju potencijala, pa kad hoćeš nešto što je luzersko malo razvoditi, onda kažeš da ima potencijala. Ali ne, Hrvatska stvarno ima potencijala, a on je maksimalno sabijen. Ja sam 5 stvari identificirao, relativno konkretnih, oko kojih bi se mogli dogovoriti. Je li to tvoj unaprijed pripremljeni narativ? Pa pomalo je. Natuknice. To je kiruški precizno. U biti hoću. On kraj stvarnosti. On kraj realiteta. Izvoli, Aleksandre. Evo, bespoštedno kritiziranje svega postojeća. Evo, ja jedino te nisam napao. 5 momenata. Moraš i sebe kritizirati ako sve nas kritiziraš. Ali kontrolirano. 5 momenata za 5. dan. Prvo, pravni sustav. On u definiciji prožima cijelo društvo. Znači, on ga... On je kapilarno razgran, ako on ne valja, imaš nekrozu u kompletnom društvenom tkivu. Ovdje ne mislim samo na sudstvo koje je sporo, ne mislim na sudstvo koje ima broj sudaca koji je ogroman u odnosu na zemlje s kojima se Hrvatska može usporediti, a da je efekt nula ili negativan. Govorim i o proizvodnji katastrofalnih kadrova na pravnim fakultetima, govorim o komorama, o jednoj temi koju malo tko načinje, govorim o odvjetničkoj komori, o javnobilježničkoj komori. Tu početi raščićavati stvari znači osjetiti benefite i na širem području ekonomije i društva. Znači, pravni sustav kao broj jedan. Drugo, obrazovanje. Ovdje sad neću ići u neke konkretne obrazovne politike, samo skiciram, Hrvatska ima 2 izbora. Ili nastaviti se cementirati na mjestu, isporučivati prigovore cijelom svijetu, govoriti kako nešto ne valja s tim i Finskom i Singapurom i PISA testovima i Amerikancima, kako su oni glupi, ne znaju gdje je Europa, a Hrvati sve siromašniji, a ovi sve bogatiji. Ili probat barem u nekoj mjeri nešto malo imitirati, preuzeti nešto kvalitetno, hvatati taj priključak. Da se mi razumijemo, neće Hrvatska nikad biti Švicarska, ali bi mogla biti Češka, mogla bi biti Slovačka, Estonija. Mogla bi biti kao pribaltičke države, to bi apsolutno mogla i bit će šteta ako to ne bude. Što se tiče trećeg momenta, ja bi kulturu stvaranja i svijest o trošenju. Ovdje sad ne idem u neke fore, socijalizam, kapitalizam, ideologija ova, ideologija ona, nego da neko bazično pristojno ponašanje društva ustanovimo, da svaka onaj koji ima sigurna primanja, bez obzira je li na kolektivnom ugovoru ili nije, koji je plaćen iz proračuna, u svakom momentu, na svakoj razini, neovisno da li se radi o šalterašu ili se radi o predsjednici države, moramo postavljati pitanje što društvo dobiva od toga. Ne neka nacija, država, društvo, vrlo konkretno društvo. Stalno to postavljati za sve elemente i društvenog i ekonomskog sustava, kada se na taj način, neću reći mentalitet, ali vizura, kad se barem malo promijeni, možemo možda jednom zaploviti u bolje sutra. Pa će se onda vrlo brzo odvojiti žito od kukolja, kvalitetni kirurzi od loših liječnika ili potplaćenih, vrhunski učitelji koji su motivirani, koji stvaraju generacije kvalitetnih mladih ljudi, od nekih rentijera u obrazovnom sustavu, korumpirani dijelovi u određenim ovim megastrukturama, odnosno ovim metastazama javne potrošnje i slično. Četvrto, kogod kaže da Hrvatskoj treba zajedništvo, svjesno laže, Hrvatskoj ne treba nikakvo zajedništvo, zajedništvo postoji samo u ratu, Hrvatskoj trebaju kvalitetne podjele, trebaju je podjele na području ekonomije i na području društva, odnosno u pitanjima morala. I to su sve legitimna pitanja. Ono što je ne treba, da ljudi koji, ponavljam, imaju
dobra i sigurna primanja, a po Facebooku za radnog vremena ili po Twitteru ili po ostalim burgijaju od 0 do 24, da ne kažem onu ružnu riječ gnoje, siju kavgu, a onda nahuškaju tu sirotinju koja tamo radi za 2800 da se međusobno kolje. Znači, Hrvatskoj trebaju kvalitetne podjele o svom vlastitom trošku za svakog. Jer će svako prvo posvjedočiti ono što je sam napravio, kako je svoju dušu spasio, da bi onda eventualno dijelio neke lekcije društvu. I peto, malo apstraktno, svjestan sam, i svjestan sam da će sad neki reći šta on sa 30 godina govori o hrvatskim elitama. Hrvatska ima katastrofalne elite. Nema narod vlast kakvu zaslužuje. Nisu Hrvati ništa ni bolji ni lošiji od drugih naroda. Hrvata, kada ga staviš u Njemačku ili u Oxford ili ne znam u Kanadu, gdje god da ga staviš, on prosperira. Gdje god su institucije dobre, gdje su zakoni dobri. Ali ove elite, ovaj miks elita iz kasne Jugoslavije, ove nacionalne elite u pokušaju svi, preko svih meridijana, hrvatskog javnog protosa su katastrofa. To su ljudi koji su zbog nekog društvenog ili državnog ili gradskog stana spremni pljunuti na sve što ono su stvarili. Nema takvu, nijednim, u rijetko kojim elitama, osim možda u afričkim i u nekim, ne znam, nedođijama, nema elita koje su spremne tako kokošariti. Ako uzmemo, ne znam, Vladimira Iblera ili Viktora Žmegača ili u području ekonomije, ne znam, čovjeka koji se obogatio, a ne veže se nikakav skandal za njega, ne znam, Branka Roglića kao primjere dobrih političkih, društvenih, kulturnih ili ne znam kakvih elita, one su apsolutna manjina. Ne kažem da imam ključ ili da imam neki ultimativni recept kako smijeniti te trule elite, ali mislim da bi iz naroda trebalo puno snažnije i puno vehementnije isporučivati račune tim elitama, kažem, neovisno od predznaku, stvarno ne valjaju. Ono, elite, da ne kažem, od izmeta. Petre. Da, ja bih sad otišao na ovu drugu razinu koja je meni nekako možda najviše u oči upada, akademska. Ja, vjerujte mi, evo, znači, kad bi mi netko rekao samo sa jednom rečenicom opiši stanje u akademiji, ne u akademiji znanosti, nego općenito u akademskoj zajednici. I ta rečenica bi bila, trenutačno je situacija ne talasaj. A to ne može biti dobro za akademsku zajednicu. Tamo treba talasati, ogromne valove treba stvarati. Ono što nam fali, ja dolazim od tamo, smatram da imam pravo potpuno otvoreno i potpuno žestoko kritizirati to, jer to znači da kritika automatski odlazi i na mene. Tamo su nam potrebni vrlo spretni, časni pojedinci koji će imati osobne, pojedinačne inicijative koje će mijenjati stare paradigme, koje će ići prema tome da sukobi ne budu ideološkog karaktera, nego idejnog karaktera, da tako, znači konceptualnog karaktera. Znači, cilj mora biti isti. Boljitak hrvatskog društva, a kakav će biti pristup, to sad ovisi o tvojem svjetonazoru. Ja se ne miješam u osobne svjetonazore. Netko ima ovaj svjetonazor, netko ima onaj svjetonazor. Ali cilj je isti, boljitak hrvatskog društva. Ok, hoćeš ti to napraviti, će netko to napraviti, recimo sad da budem skroz plastičan, tako što će se zalagati za komunizam. Budi, ali budi hrvatski komunist, ne jugoslavenski. To je taj problem koji imamo i stalno imamo taj problem. Znači, a dobro, sad da živciram možda Borisa s ovim, nije mi ideja. Ne, ne govorim ovdje ja ideološki, strukturno govorim. Znači, nama trebaju ljudi koji nisu oblikovani u bivšem sustavu, jer oni ne znaju kako napraviti promjene. Ne znaju, ne zato što su glupi, ne zato što su loši, ne zato što su zločesti. Nisu imali prilike naučiti kako drugačije. Nama trebaju pojedinci koji su snažni, spremni, stručni, koji će talasati. Evo, Marija, jesi slažeš s tim da se dovoljno ne talasa u hrvatskoj akademskoj zajednici, to jest u intelektualnoj zajednici? Meni se čini zajednici. Da je to najustalasanija zajednica koja uopće postoji, jer ne poznajem, a naravno to je zajednica iz koje ja dolazim, posvađanije ljude nego što su oni u okviru akademske zajednice, to se prenosi eto i transgeneracijski, no to je sasvim jedna druga tema. Mislim da bi akademskoj zajednici itekako koristilo da rješava probleme prvo na akademskoj razini unutar sebe same, a onda putem medija. No, to sada nije tema pa se ne bih dalje nadovezivala na to. Mislim da je najozbiljniji problem, a nije samo naš hrvatski, nego je danas i svjetski, možemo ga nazvati recimo uvjetno korporativnim, a on se sastoji na ovoj mikro razini u stavljanju privatnog dobra ispred javnog interesa, i to je uopće porijeklo samog zla
bilo gdje. To je dakle kada ja stupam na neku funkciju, onda se brinem za to što bih sebi stavila u džep, umjesto da se brinem za razvoj društva. Najčešće se to događa kod nas tako da se pogoduje različitim ljudima umjesto da se bavimo zaista politikom, a onda javlja se jedna kontrareakcija koja je još opasnija, a to je da se politiku pokušava depolitizirati, da se u politiku pokušava unijeti što više stručnjaka koji nemaju politički legitimitet nekakvim okolnim putevima, umjesto da se društvo kao takvo politizira, da svi koji mogu, koji znaju, koji žele, uđu u politiku. Dakle, nama zaista treba onaj građanin u antičkom smislu riječi, eto, ako me pitate kako da idemo bolje, a to je baš tako, tako da se svi koji mogu, koji znaju, zaista uključe u to političko, da se političko izjednači sa javnim djelovanjem, odnosno uopće sa djelovanjem u cjelini. Dakle, mislim da je to ona najvažnija promjena koja nam se treba dogoditi, znači ne depolitizirati politiku, nego nas sve politizirati. A kada sam rekla ovo korporativno, onda bih taj privatni problem na razini toga da ja uzimam za sebe, a ne mislim na društvo, proširila na jednu korporacijsku strukturu koja danas dominira svijetom. Dakle, to nije politička, nego korporacijska struktura, gdje centri moći koji se nalaze u bankarskom sektoru imaju veće privilegije od građana i od politike. To vidimo i primjerice u tome kada se bavimo nekakvim stvarima od javnog značaja, kao što je u novije vrijeme najčešće zazivan problem demografije. Onda kada ga se pokušava riješiti, to se događa na način da se primjerice daju poticajni krediti mladim obiteljima, a tu se zapravo ne pomaže tim obiteljima, nego se osnažuje bankarski sektor različitim namještanjem tih kamata i vezanošću građana za dužinu tih trajanja tih kredita, tako da bi bili ovisni više o tome, a manje da bi se radilo na njihovom dobru. Dakle, to je onaj dio u kojem nečiji privatni interes koji je inkorporiran u nečemu širem, kao što je u ovom slučaju nekakva firma, je važniji i više mu se pogoduje od onoga što je javno dobro, a to se događa u ime javnoga dobra. Eto, to su procesi koji nisu karakteristični samo za hrvatsko društvo, nego za danas svijet u cjelini. To je vezano i uz ovo što se događa u Italiji, o čemu je Nino već govorio, i to je općenito problem s kojim se suočava i Europska unija i svijet, a to je ono na čemu treba biti naša pažnja, jer ako će se potpisivati različiti trgovinski sporazumi, kao što je već bio slučaj sa TTIP-om prije nego što se eto za sada Trump predomislio, onda treba paziti tko će imati vlast u sklopu takvih sporazuma, hoće li to biti korporacije ili će države biti iznad tih korporacija. Upravo je suprotno od ovoga što Marija kaže, to se vrlo lako može osporiti u Hrvatskoj konkretno. Nije ona dio nekih svjetskih trendova, zato jer 70%, ponavljam, 70% ukupne ekonomske aktivnosti u Hrvatskoj kontrolira neprivatna, nekorporativna struktura, odnosno država i javni sektor. Sad ne u smislu da ja to nešto etiketiram kao nešto zlo, ali Hrvatska naprosto puca od brige za opće dobro, barem na ovoj deklarativnoj razini. Hrvatska je u zadnjih 30 godina sve gigante posrnule, spašavala tuđim novcem, novcem radnika, koje niko nije naravno spašavao kad su oni bačeni na koljena. Hrvatska je subvencionirala sve živo i neživo u poljoprivrednom sektoru u zadnjih 30 godina. Znači, radila je sve suprotno od privatnog kontroliranog trošenja, od korporativnog, ovo malo korporacija koje posluje u Hrvatskoj, a posluje ih malo kad se usporedi koliko ih posluje u državama koje su usporedive sa Hrvatskom po veličini, posluje zato jer imaju neki proizvod koji je na svjetskom tržištu, ne znam, poznat, Coca-Cola, McDonald's i slično. U tom smislu korporativ Hrvatska je na apsolutnoj periferiji. Tako da mislim da je upravo suprotno problem. Hrvatska, ja se ne bih složio, Hrvatska uzmi banke, sve su banke strane. Ali nisu ti uzmi banke. Uzmi Telekom. Ali uzmi sektor samo banke, što telekomunikacije i mediji. Sve u stranom vlasništvu. Ali ti si sad taksativno uzeo ovih par najvećih igrača. Ali kad ti gledaš kolika je prisutnost korporacije u najširem smislu u Hrvatskoj, ona je osjetno manja nego u Češkoj, nego u Slovačkoj, nego u pribaltičkim državama. A kada gledaš kako se u Hrvatskoj ekonomski ponašalo, ne može se reći da se baš pogodovala korporativno. Odnosno, nađe se svako malo da je neko umočen prstima u pekmez, ali kad gledaš kako se država ponašala, ona je pucala, ona je naprosto pucala po šavovima od brige za opće dobro, a Hrvatska sve više i više tone. I to je ta jedna iluzija da ćeš ti povećavanjem, da ćeš ti dotjerivanjem tih 70% do 100% zaustaviti neko truljenje društvenog tkiva. Ne, imat ćeš još manje zaposlenih, imat ćeš još više proračunskih narkomana, a ona sirotinja koja to bože pomaže će biti još siromašnija jer nije umrežena, jer ne dobiva priliku dok neki žive svoju Kaliforniju, svoju high life. To je Hrvatska. Mislim da je vrlo infantilno.
Samo da se nadovežem kratko na Aleksandra. Razumijem što Aleksandar hoće reći. Te dvije stvari nisu u potpunosti odvojene. Ali jednako tako, način na koji se pogoduje nije uvijek očigledan u smislu toga da ćeš ti sada izmjeriti koliko posto ide gdje i koliki je to broj korporacija, nego je pitanje onoga što je na javnoj razini i na kako mi na javnoj razini funkcioniramo, a to je upravo ovo što si ti govorio i detektirao s tvoje perspektive kao problem, da većina toga se odvija u okviru nekakvog javnog novca, javnog dobra i javnog sektora. A drugo je pitanje što zapravo stoji ispod tog javnog sektora, čiji interes, jesu li oni privatni, jesu li oni korporacijski u smislu bankarskog sektora. I u tom smislu ja mislim da mi imamo ozbiljan problem u manjoj ili većoj mjeri, ne bih sada znala reći, ali koji je jednak ostatku svijeta, jer uzela sam vrlo jednostavni primjer tko zaista na kraju određuje kako će biti. Kada smo dobivali te kredite kojima se trebala subvencionirati poticajna stanogradnja, onda ti krediti nisu bili rađeni na način da bi oni do kraja olakšali pristup kreditu jednom običnom korisniku, jednom građaninu Hrvatske, nego su bili napravljeni na način tako da država može pomoći što više tom sektoru, jednako kao što Bandić kada je gradio stanove u Zagrebu nije omogućio građanima da kupe bilo koji stan pa da za njega dobiju poticaj, nego omogućio firmama da izgrade stanove koji su tek jedino onda oni stanovi koje će moći ti građani dobiti. Cijenim tvoj konstruktivni ton i samo gledaj gdje se mi razilazimo. Zapravo u pitanju procjene. Ti misliš da možeš nekako nametnuti tu, ajde neću nazvati ideologijom općeg dobra, ali nekakav modus operandi općeg dobra na hrvatske elite, upravljačke, ekonomske, ovakve, onakve, a ja mislim da im treba maksimalno srezati pristup pipi i maksimalno im maknuti ruke, pohlepne ruke sa javne kese. To je ta razlika, ali dobro, to su neke Ali da bi to učinio, tu je potrebna politička volja. Pa zato smo a to nova politička volja je blokirana izbornim sustavom i oligarhijom kakav je. Dakle, to opet dolazimo, tako, mjesto gdje se to sve može odčepiti je promjena izbornog sustava. Politička razina, tako je. To smo odradili. Dobro, ja ovako, samo bih rekao da je vrlo infantilno vjerovati da je, ne znam, privatni element lišen općeg dobra ili borbe za opće dobro ili da je javni element također lišen iste te borbe za opće dobro ili s druge strane da su jedni surovi ovakvi, a drugi isto tako surovi onakvi. To su tako umjetne podjele koje nemaju nikakve veze sa stvarnim životom. Svako onaj koji je zapravo pokušao nešto u ovoj zemlji, svako onaj koji je pokušao zaprljati svoje ruke, koji se pokušao staviti na neki taj žrven, zna da u svakom od tih dijelova društva postoje oni pojedinci i one strukture koje jako zagovaraju to da ova zemlja može ići ka bolje i isto tako oni i na jednoj i na drugoj strani koji to sprječavaju. Ako pogledate zapravo što je tu u pozadini te krize kao koja postoji u Hrvatskoj, to je zapravo nedostatak nekakvog zajedničkih dijeljenih vrijednosti koje društvo ima. A ja mislim da Hrvatska bez obzira, odnosno što više s tim da je pluralno društvo, da je društvo koje je uključujuće, koje uključuje različite svjetonazore, ljude različitih afilijacija i uvjerenja, da ona može doći do univerzalnog vrijednosnog okvira za to kakva bi zemlja mogla biti. Po meni su to neke vrijednosti koje treba promovirati i o kojih ćemo se, recimo, nadam se, za ovim stolom svi složiti i tamo preko Skype-a. Isto tako, to je prije svega znanje. Znači, ovo bi društvo trebalo biti utemeljeno na znanju, nasuprot ignorantnosti, nasuprot bahatluku, ako hoćete. To je nadalje odgovornost, nasuprot neispunjavanje obećanja koje vlada u društvu, nasuprot lažima koje vladaju u svim dijelovima ovog društva. To je nadalje identitet, ali ne onaj šovinističko-nacionalistički identitet koji je, znate, svojstven bivšim sustavima, nego upravo ovaj koji je građen na znanju, koji je građen na odgovornosti. Identitet koji uključuje, ako hoćete, lokalnu sredinu, regionalnu sredinu, nacionalnu sredinu, ali i nekakvu kozmopolitsku, širu, evropsku, svjetsku razinu. To je nadalje integritet. Integritet nasuprot licemjerju, licemjerju ako hoćete u akademskoj zajednici, govorili smo o njoj, licemjerju u financijskim krugovima, u ekonomskim krugovima, u crkvi, u svim vjerskim zajednicama, naročito u politici. To je nadalje ako hoćete poduzetnost, ne jeftinog ovog tipa, nego poduzetnost kroz aktiviranje potencijala, kako kroz, bi ti to kroz preuzimanje konkretno rizika. Ja ću ti reći kako. Nadalje, to je zdravlje kao osnovni resurs zajednice koji uključuje i tjelesno i mentalno zdravlje cjelokupne zajednice. To je nadalje solidarnost, da se zna da postoje jasne razlike u ovom društvu i među društvima i da njih treba smanjivati. I to je na kraju poštivanje, međusobno poštivanje među ljudima. Da ako ti dolaziš, Petre, ne znam, iz nekog vrijednosnog kruga, a Aleksandar iz drugog, ja iz trećeg, Gabriela iz četvrtog, da možemo sjesti usprkos razlikama i da možemo se na neki način međusobno poštivati. Ja sad gledajte, ako je to neki vrijednosni okvir koji je univerzalan, koji za sve vrijedi, onda gdje je problem ove nacije?
Zašto se recimo nacija ili država ne formulira na tim vrijednosnim temeljima? A kako bi to promijenio? Promijenio bi ga ovo što sam ti rekao, ovih 8 vrijednosti koje si sada čuo. To je dio cjelovite kurikularne reforme. To su vrijednosti koje su postulirane u okviru nacionalnog kurikuluma, u okviru cjelovite kurikularne reforme. Ona nije bila ni o kakvom lektirnom dijelu, nije bila niti o Drugom svjetskom ratu, nego o ovim stvarima. Ovo je podloga toga što bi sustav odgoja i obrazovanja u 21. stoljeću trebao i mogao biti na ovim vrijednosnim okvirima i kako bi se zapravo moglo razviti hrvatsko društvo u budućnosti. E pa evo, to je ta treća razina koju sam se ja... Evo Marija, samo da Petar... Samo sam htjela reći da dobro. Ako je tome zaista budem. Tako, da onda mi ovdje smo sad ovoga gubimo vrijeme u našim unaprijed pripremljenim narativima kad postoji vrlo jednostavno rješenje za Hrvatsko, ono je samo jedno, a to je da izaberemo Borisa. A ne, čekajte, sad nećemo ići u to, čekajte. Marija, hvala vam. Daj da se spustim na... Petre, završi temu. Marija, evo. Ove vrijednosti koje si navodili. Jedino, ako ćeš ti biti podpredsjednica za gospodarstvo. Može, ministrica vlade za gospodarstvo. Ja mogu biti samo za općinu. Dobro, da se spustiti. Smirimo se. Idemo se spustiti na ovu opću razinu. Dobro je da si bori se ovo. Znači, opća razina je važno da se tiče svih nas, bez razlike što se mi, gdje smo profesionalno. Gledajte, ako vi gledate društvo na toj razini, tu očito je primjetljiv jedan tip patetike koji nam ne treba. Znate, a ta patetika je sljedeća. Hrvatska je najbolja, naša obala je najbolja, naše žene su najljepše, naše maslinovo ulje je neprikosnoveno, vina su neviđeno dobra, konji, lipicaneri i tak dalje. Gledajte ljudi, ovako čujete ljudi. Odojak. Znači, ovako, vjerujte mi, Hrvatska je brend, ne ostalo. To treba graditi. To je klasični, normalni patriotizam. To nije nacionalizam koji imamo u susjedstvu, koje znamo da je jako loš. To je taj patriotizam koje dijete od najmanjih nogu mora imati. To je ljubav prema domovini koja je normalna, prirodna, koja gradi ovo društvo. To je ono što nam treba i obrazovanje i kurikularna reforma u tom smislu tamo treba ići. Ni u kom slučaju ne smijemo zanemariti klasične, tradicionalne hrvatske vrijednosti. Oni drže ovo društvo. Tu patetiku koju ja vidim, znate, dođe novinar pa tutne strancu na bregani mikrofon u usta i zalijepi mu kameru na nos. Što mislite o Hrvatskoj? Pa sigurno neće reći čovjek, ja mislim da me policajac tražio da ga potkupim, pa mislim da Zahod nije bio dobar i tako dalje i tako dalje. Ako to gradimo, ako dijete naučiš da ne pljuje po cesti, da plaća kartu kad uđe u tramvaj, onda vi djelujete u mikrosredini što svi možemo... Bolje da kupi kartu na kiosku, jer jeftinije je. Pa ne, u tramvaju će tako, ne? Sad po novom će biti jako skupa. Znači, u mikrorazini možemo djelovati. Bilo kakve fraze koje su isprazne, koje govore o tome da će doći čovjek koji će promijeniti situaciju, misijanski karakter, mislim da je pogrešan. Zdrave demokracije idu od osobne inicijative u mikrosredini. To moramo djecu poučavati, to je najvažnije. A govoriš uzeo si najpartikularnije moguće. Pa kako ćeš, recimo, evo, kažeš tradicionalne vrijednosti. Da. Pa nemaju ti isti pogled na patriotizam, nema ti čovjek u Međimurju i čovjek u Cisti. Ne, ne, ima, jer je Hrvatska brend, to kažem, vjerovati u svoju državu. Jedino ako je ne izdižeš iznad Boga, onda je to kumir, to nam ne treba. Hrvatska je brend u kojem trebamo vjerovati. Ti govoriš što bi trebalo, pa nema, ne mogu se ljudi oko toga dogovoriti. Ako podučavaš svoje dijete u obitelji, on će imati to. Da bi se mogli dogovoriti oko ovih 8 vrijednosti. Ali čekaj, ovih 8 vrijednosti, to je bilo i u ranijim sustavima školstva. Evo, ovu pionirsku zakletvu koju smo polagali. I tamo se govori, daje čas da ću marljivo učiti raditi, poštovati roditelje i starije, biti dobar i vjeran drug koji drži datu... Ti si to uspješno položio, jel da? Dakle, od kako je svijeta... Petre, našli smo tvoj virus. Virus je Nino. Ja sam šutio. Mali pionir. Ja sam sve prisegnuo i trudim se i danas držati toga, a ovaj dio sam prešutio. Koji da ću čuvati ovu socijalističku Jugoslaviju. Ja sam šutio. Jesi ti dobio nagradu sekretara Skoja? Nisam. No, dobro, ukratko, ovo je sve lijepo dijagnosticirano. Čuli smo simptome, probleme, ali kako stvar početi rješavati, što učiniti? Ja se vraćam na to, demokratski deficit okoštala elita koja to više nije nego samo jaši na vlasti, zahvaljujući sustavu kojeg panično država statusa quo. Način da se razbiju ti okviri, po meni trenutno je promjena izbornog zakona.
I nadam se da Ustavni sud neće biti toliko bezočan da blokira ovu inicijativu, jer će do promjene svakako doći. Ako je pokušaju blokirati, doći na žešći način i za 2 ili 5 godina, a to može početi demokratski osluškujući volju građana i dandanas. Ako su političari jako vidni, vidjet će da je to ipak Evo, Marija, dodaj još jednu rečenicu i moramo Ja bih samo htjela zaključno se vratiti na ono s čime sam počela, a to je da svijet stupa u jednu novu epohu koja je u bitnome određena tehnikom, gdje se stvari itekako mijenjaju. Ja zaista nisam sigurna da to sve ide u dobrom smjeru i zato mislim da bi nama bilo i vrlo korisno i pametno da se usmjerimo i na to što trebamo očuvati, što trebamo kvalitetno zadržati, a ne samo na taj nepropitivani optimizam toga kako srljati u sve te nove stvari određene tehnoznanstvenim napretkom, misleći da nam one nužno dovode boljitak. To nije stvar o kojoj smo toliko razgovarali, ali to je ono što zaista utječe na našu stvarnost i što će promijeniti sve skupa, a ne mora biti nužno u dobrome smjeru. Hajmo mi misliti što imamo, što valja, a ne samo što nam treba novoga. Hvala Marija. Cijenjeni gledatelji, prelazimo nakon kratke pauze na našu drugu temu, nogomet. Evo, cijenjeni gledatelji, dok se tu kod nas u studiju neke promjene događaju. Nino, zašto smo mi toliko ludi za tim nogometom? Mislim, čini mi se da je to cijeli svijet, pistaćemo poslije Mariju, skoro kako je u Velikoj Britaniji, skoro ali cijeli zašto svijet je to sve više i više. Dakle, nema sportskog događaja koji budi tolike emocije, koji se toliko prati kao svjetsko nogometno prvenstvo. On ima ovaj ciklus olimpijski, svako 4 godine se održava. Možda će neko biti ravnodušan u Sjedinjenim Američkim Državama, iako se tamo sve više prati, ili u Indiji. Ali recimo Kinu već osvaja nogomet. Japan je već davno osvojio Južnu Koreju. Dakle, i u Aziji je to velika i važna stvar. Nogometna igra je lijepa igra i vrlo složena igra. A oko te igre se onda petljaju sve druge razine. Znači, ostavimo mi sad po strani novac, milijune, oglašivače, reklame. Sve to što se natovarilo nogomet ne bi moglo se tovariti i funkcionirati da nema neka inherentna vrijednost, nešto mitsko, snažno, zanimljivo, poticajno u toj igri i u nogometnom svijetu koje onda sve to vuče. Osobno sam, prve moje spoznaje o svijetu, o zemljama, o nacijama, o tome što je tim, što je pojedinac, što je struktura, što je strukturalizam, sam naučio prateći nogometna prvenstva i skupljajući sličice. Recimo, osnove ekonomije razmjene. Kako to da jedna sličica vrijedi kao 10 drugih? Pa zato što je rijetka, što je nemaju svi, a svi imaju ove iste duplikate. Prve nekako spoznaje su strukturirane, ponavljam, preko nogometnog svijeta. Recimo, studentima kad objašnjavam što je strukturalizam, što je struktura. Struktura se sastoji od elemenata, ali nije važan samo puki zbroj elemenata, nego i njihov međusobni raspored i odnos. Dakle, nisu rogovi u vreći. Dajem 2 primjera. Jedan je, zamislite nekoliko kubika cigle, 5 hektolitara vode, toliko i toliko metara kvadratnih stakla, 10 vreći cementa. I s druge strane izgrađenu kuću. Materijalno to je isto, ali strukturno nije, jer je ovo dovedeno u element koji je čini da je ona stabilna i da krov drži. Isto tako, ne mora uvijek 11 boljih igrača pobijeti 11 loših igrača ako su ovih 11 posloženi i uigrani. Dakle, nogomet je nešto što onaj ko nije ušao u taj svijet može smatrati kao glupost. 22 muškarca trče za loptom da nabiju mrežicu. Međutim, onaj ko je to osvijestio, a ja sam imao tu sreću da od malih nogu sam to volio i pratio, doista puno svijetu može od ove mitske razine preko ekonomske do neke identitetske naučiti pratiti nogomet i radujem se svjetskom prvenstvu. To je doista mjesec dana koji su nekako izvan svijeta i svega drugog što se događa. Boris, evo kako si ti kao psiholog podlegao ovoj nogometnoj groznici i ludilu? To je, kao što Nino rekao, to je puno, to ludilo traje puno duže od kada sam bio malo dijete. Volim nogomet, obožavam nogomet. Koliko malo dijete? Sa 2-3 godine već se sjećam svojih tih prvih udaraca lopte. Nije slučajno da sam ovo odabrao. Volim nogomet, pratim hrvatsku reprezentaciju. Ovaj dres sam nosio isto tako 1998. godine u Parizu. Jel to sretan? Sjećam se kada sam dao sve svoje novce koje sam imao od džeparca kao 22-godišnjak, kako bih otišao na tu utakmicu polufinala svjetskog prvenstva protiv Francuske. Jel to vidiš kako si fino krenuo? Ono što si izašao. Evo. Ja nisam imala džeparca. Dobro, mogu ja reći, polufinala svjetskog prvenstva i sjećam se kada je Hrvatska izgubila, kada sam u ovom istom dresu hodao na Champs-Élysées, kako su nas grlile i ljubile.
Francuskinje, govoreći o našoj zemlji kao lijepoj, tako da mogu to reći. Međutim, isto tako želim ovdje dvije stvari reći. Želim sve najbolje hrvatskoj reprezentaciji, ne želim sve najbolje Hrvatskom nogometnom savezu. Govoreći o svim stvarima koje smo imali prije prilike reći o tome kako oligarhija vlada, kako se na nestrukturiran način upravlja javnim dobrom, kako se ako hoćete troši novac koji nema smisla. To je jedan od najboljih primjera jedan od najgorih primjera zapravo što se ovdje radi i način na koji strukture koje nemaju veze sa sportom, sa časnošću, sa fair playom, sa fair borbom zapravo upravljaju time. Također, na neki način želim reći isto tako da su određeni hrvatski reprezentativci se u prethodnom razdoblju također pokazali kao dio toga svega. Hrvatsku reprezentaciju i Hrvatsku ću bodriti svim svojim srcem i to na utakmicama protiv Nigerije, protiv Argentine i protiv Islanda, a onda i kasnije sve do finala i pobjedom znači, u finalu. Smo. Ako bude bilo potrebe, siguran sam da ćemo Nino i ja isto tako uložiti sve naše novce koje imamo i krenuti vlakom prema Moskvi na to isto finale. Ajde. Marija. A još jedna samo stvar. Nino, jel imaš ovdje sličice da razmjerimo? Nisam ponio, ali negdje sam na pola, tako da bit će potrebno. Meni fale još neki iz Koreje i iz Irana. Marija. Ponašaju li se muškarci ovako u vezi nogometa i u Velikoj Britaniji u kojoj se ti trenutačno nalaziš ili tamo nisu svi tako ludi za nogometom? Ne, to je potpuno nadiđeno u ovim intelektualnim krugovima, ja moram to reći. Zaista svi muškarci ovdje nekada im na pamet prate nogomet. Razgovarala sam već o tome s njima, misleći budući da je više muškaraca ovdje s kojima sam okružena nego žena, jer je to takva situacija u filozofiji ne samo u Hrvatskoj nego i u svijetu. Mislila sam da ćemo aktivno pratiti prvenstvo jednom kad krene, međutim svi su me bljedo pogledali i rekli da oni to zaista baš i ne prate i nikome to nije bilo sporno, tako da mislim da ću se osloniti na vlastite snage i da nećeš ću biti sama u pubu valjda. U pubu će biti vjerojatno ljudi, ali ljudi iz krugova u kojima se ja trenutno nalazim ne interesira ih toliko nogomet. Što se nogometa tiče, on ukazuje na jednu važnu karakteristiku ljudskih bića, a to je da oni svoj identitet grade pripadanjem određenim skupinama i u razlici prema nekim drugim skupinama koje nisu njihova vlastita. A to je tako da mi pripadamo određenom klubu ili određenom nacionalnoj reprezentaciji, a onda smo mi ti za razliku od onih koji su u drugim klubovima, u drugim reprezentacijama. Problem naravno nastaje kada se ta partikularna odrednica našeg identiteta, kao što je recimo pripadanje određenom klubu, navijanje za njega, uzdigne na razinu apsoluta, pa mi cijeli svoj identitet svedemo na navijanje za određeni klub i na mržnju prema drugome koji tom klubu ne pripada, pa onda imate različite varijante navijačkih nereda i također zanimarivanje svih ostalih aspekata egzistencije. Marija, kako biste... to uvijek tako. Doslovno. Ja nemam nikakve emocije, gledam utakmicu primjerice Manchester City i Arsenal. Potpuno su mi svejedno jedni i drugi, ali rado gledam utakmicu, jer je lopta okruga radi vještine kako će biti, kako će ispasti. Znači, to je dijelom pojačava fenomen, ali fenomen je u igri, u tome što se vidi ko će pobijeti, ko će izgubiti. Što je u igri i fortuna i virtu ova vrsnoća. Da nogomet na sličan način, možda kao i poker, ima taj omjer truda i sreće i dugoročne isplativosti kvalitetnog angažmana, ali onoga što je najljepše u njemu, a to je da u pojedinačnim situacijama i slabiji mogu ispasti jači. Naravno da je što se tiče našeg nogometa, najveći problem u nogometu, tu bi se složila i s Borisom kao i u hrvatskom društvu, on je ogledalo društva. U nogometu demokracija je samo prividna, kada govorimo o HNS-u svi izbornici moraju biti izglasani jednoglasno, slično kao i vođe HDZ-a. Na jednoj razini, na drugoj razini pojavljuje se i sada je to u novije vrijeme opet bilo aktualno, vrlo zanimljiv fenomen ideje da bi netko mogao biti izvan, odnosno iznad zakona, ako je dovoljno učinio za hrvatsku naciju. Naprimjer, to je recimo zgražen na time što se uopće procesuira, dovodi na suđenje jednog igrača poput Marija, Modrića. Marija, morat ću te zaustaviti, jer imamo još dvije minute da, do kraja. Aha, pa Aleksandar i Petar nisu ništa dobro, rekli. Okay, da, prošlo je brzo i zahvaljujem ti sudjelovanju u svatemo emisiji i želimo ti puno uspjeha u tvom radu u Oxfordu. Pozdrav svima u domovini. Ćao. Aleksandre, kako ti stojiš s nogometom? Ma sad bi neko mogao reći, nogomet konačno jedna tema koja nije politika. Pa naravno da ne, pa sve je politika. Ja imamo samo u politici, koga briga za neko tamo nogoloptarenje. Orvelov jedan esej mi se jako svidio, ovaj isti neprestano razvlačeni, prostituirani Orvel, jednu finu
je opisao situaciju kada su u studenom 1945. Moskovski Dinamo i Arsenal, svaki užasno podržan od strane svoje države, od Ujedinjenog Kraljevstva i od SSSR-a, igrali utakmicu, pa je svaki doveo svoje suce, pa je se magla spustila, pa je čak 12 igrača ulazilo, a on kao iskreni antitotalitarist i kao iskreni humanist nije navio ni za jedne ni za druge, jer je primijetio da se poistovjećuju nacije i nogometni klubi, da se neka kavga zameće, i on je čak navio da uzvratnu utakmicu Engleska, odnosno Britanija, da pošalje neku žnjo ekipu, tako da ako je izgubi ta ekipa, da niko ne može reći da je Britanija izgubila pa da nastane neka žuć. I kad smo već kod sportskih srazeva, moram se skromno, neskromno pohvaliti da sam pobjedio Borisa u jednoj okladi. Kladili smo se hoće li vlada pasti do 1.6. Boris je u maniri idealista rekao da će pasti, ja u maniri politički infra crvenog dijagnostičara sam rekao da neće, i tako da nas Boris vodi sve na picu. Petre, imaš samo toliko vremena da kažeš tko će pobijediti na svjetskom nogometu. Tri stvari, gledatelji znaju, ja sam već to rekao, da ne volim nogomet. Tri stvari. Ne volim nogomet, ali to nije zbog toga što ti voliš, pa da ne bi ispalo da ne volim nogomet zbog Jugoslavije, nije to razlog. Ne volim nogomet zato jer ne uživam u tome, ne znači mi ništa. I treća stvar, Marija nije u pravu. Ja pripadam Hrvatskoj, premda mi je svejedno što će biti s hrvatskom reprezentacijom. Dobro, ušli boćanje. U svakom slučaju, mi smo na kraju. Hvala vam na sudjelovanju. Pobjedit ćemo. Hvala vam na sudjelovanju u ovoj izuzetnoj sezoni. Cijenjeni gledatelji, nogometa će biti na HRT-u dosta od 14. lipnja do 15. srpnja. Peti dan je na kraju 8. sezone emitiranja. Tijekom ljetne sheme na HTV3 reprizirat ćemo u 14.30 ponedjeljkom, srijedom ovu sezonu, a utorkom i četvrtkom čak 6. i 7. Ako ste nešto propustili ili vas posebno zanima, sve na internetskoj platformi HRTi. Želimo vam ugodno ljeto, vidimo se u novoj sezoni sredinom rujna. Srdačan pozdrav i doviđenja.